lokacija u novoj zgradi gospodarskog centra održat će se od 21. do 23. travnja. Gospodarski centar strateški projekt Osječko-baranjske županije i novi sajmski prostor prilika je za poseban razvoj gospodarstva Osječko-baranjske županije i šire regije u području sajmovanja i razvoja kongresa. Ono što želim reći, grad Osijek je prepoznao ovaj projekt od samog početka kao zaista važan strateški gospodarski projekt, te on, kako je rečeno, financiran najvećim dijelom iz europskih sredstava, te je uvršten u urbanu aglomeraciju grada Osijeka, obzirom da će koristiti upravo cijeloj urbanoj aglomeraciji grada Osijeka iz prethodnog financijskog razdoblja. Veselimo se budućim sajmovima i ovaj zapravo projekt i ovaj prostor ovdje će definitivno dati dodanu vrijednost razvoj gospodarstva Hrvatske, razvoj gospodarstva ove regije, poticanje malog i srednjeg poduzetništva, gdje će zapravo svaki gospodarstvenik i svaki poduzetnik moći dobiti informaciju i uslugu na jednom mjestu, te priliku da zapravo da poveća svoju tržišnu konkurentnost, predstavi svoje proizvode i usluge na jednom mjestu i zapravo poveže se na najbolji mogući način sa tržištem. Sada počinjemo raditi sa ovim objektom koji je više nego dovoljan i više nego dovoljan da zadovolji potrebe, jer govorimo o poslovanju kroz sajmovanje, kroz sve ono što sajam kao takav će donijeti i što je donosio na kraju krajeva benefit ne samo Osijeku, nego Osječko-baranjskoj županiji i cijelom istoku Hrvatske. Ukupna vrijednost ovog objekta je bila 71 milijun kuna. 71 milijun kuna, čega je 44 milijuna kuna, točnije 45 milijuna kuna i financiranih sredstava EU fondova. Ministarstvo regionalnog razvoja i fondova Europske unije su financiralo projekat sa 9,38 milijuna kuna, a 17 milijuna kuna je bila obaveza Osječko-baranjske županije. Ono što je još bitno da naglasiti, zemljište na kojem je objekat napravljen, zemljište koje je grad Osijek darovao Osječko-baranjskoj županiji, vrijednost je 25 milijuna kuna, kao što je zamjenica rekla, time i grad Osijek postao partner u ovom velikom projektu. Osječko-baranjska županija i grad Osijek imaju jednu posebnu ulogu na istoku Hrvatske, a to je biti zamašnjak i biti predvodnici i gospodarstva i svakog drugog života na području istoka Hrvatske, naravno sport, kultura, politika i sve ono što ide, ali danas govorimo o gospodarstvu. I to je obaveza grada Osijeka, obaveza Osječko-baranjske županije. Za sada tu zadaću odrađujemo vrlo odgovorno, zajedno u partnerstvu, zajedno u suradnji na svim projektima, zajedno podupiremo sve aktivnosti koje grad Osijek, ne samo grad Osijek, naravno, nego sve općine gradovi na području Osječko-baranjske županije čine, a i naravno imamo potporu mi kao županiju našim projektima koji su, evo, kao što je ovaj koji danas ovdje, u kojem boravimo danas, potporu od strane jedinica lokalne samouprave, u slučaju grada Osijeka. Takim načinom, takim funkcioniranjem, takim radom, takvom doktrinom političkom, možemo tako reći, mijenjamo percepciju istoka Hrvatske, mijenjamo percepciju Osječko-baranjske županije, ali mijenjamo i konkretne stvari, ne samo percepciju koja je bila najveći zadatak mijenjati, kad govorimo o Osječko-baranjskoj županiji, istoku Hrvatske, Slavoniji, Baranji i Srijemu, nego govorimo o konkretnim stvarima, statističkim podacima koji pokazuju da je broj zaposlenih se povećao, da se broj zaposlenih smanjio, da je broj poslovnih subjekata narastao, da je financije koje ti poslovni subjekti obrću veći nego što je bio prije, da je turizam u smislu brojki narastao 30-40% u odnosu na prošlu godinu i u odnosu na onu godinu prije, da u svim segmentima investicija, rada i djelovanja imamo plus. Naravno i velika investicija koja je dogovorena u poduzetničkoj zoni u Nemetinu, kad govorimo o američkoj tvrtci koja se puno govorilo, je naravno signal i dokaz tome da idemo u dobrom smjeru, jer takve ozbiljne investicije, ozbiljne tvrtke, posebno Sjedinjenih američkih država, ne bi zasigurno dolazili investirati da nemaju određenu političku stabilnost, sigurnost i svaku drugu sigurnost koju neko od investitora traži. Da ga snimite i da ga prenesete javnosti, vrlo brzo će on biti skockan onako kako treba biti kada bude vrijeme njegovog otvaranja, a to je 21. travanj, kada ćemo imati prvi puta projekt sajma u novom gospodarskom centru. Hvala.